generalno Spasovdan ima mnogo poruka kojima ću reći. Evo, jedna važna poruka, dakle, on je uvijek 40 dana Spasovdan po vaskrsenju Isusa Hrista. Vaskrsenje je pobjeda nad smrću, dakle, to je jedna univerzalna poruka. Mi danas kao narod, kao ljudi, treba mnoge stvari da pobjeđujemo, dakle, negativne pošasti koje su u našem društvu, prosto da se izižemo, da smo svjesni da se život mjeri po onom što ostavimo iza sebe. To je jedna poruka. Druga na Spasovdan, najvažnija poruka jeste propovjedanje evanđelja, propovjedanje svete tajne pričesta, propovjedanje krštenja kao osnovnih elemenata našeg pravoslavlja i hrišćanstva. To znači da mi danas, bez obzira kojom profesijom se bavimo, mora da propovjedamo život ovdje u Republici Srpskoj, borbu za Republiku Srpsku, borbu za naš narod, opstanak ovdje, čuvanje našeg pisma, vjere, tradicije, kultura, svih onih elemenata koji čine jedan narod, a to su jezik i pismo i kultura i vjera, i zato smo danas ovdje.